Danas se bavimo jednom ozbiljnom temom, u pitanju je i vaša budućnost u Bitcoinu u kriptu, u pitanju je Bitcoin budućnost i ovo vam moram pokazati. Ja ne znam kako se vi postavljate na ovu temu, ali morate vidjeti kako se postavlja ovaj gospodin. Brutalna priča, vraćamo se za 9 sekundi, pričekajte. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Drago mi da ste ovdje, drago mi da znate da ništa ovdje nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, kripto tržište rizično. Vi sami za sebe morate donositi vaše vlastite odluke i svaka vaša odluka mora biti isključivo rezultat vašeg vlastitog istraživanja i promišljanja. Jedini savjet koji vam ja mogu dati je ovdje da tu negdje dolje potražite tipku like, da nagradite ovaj kanal, ovaj trud, Hvala vam najljepše od srca i ako ste možda novi u ovom kripto svijetu, pretplatite se, postanite naš subscriber, pridružite nam se na ovom ludom putovanju, vjerujte mi, ovaj kanal će vam biti stanica svakodnevna u ovom ludom cirkusu i ciklusu. Ovako, idemo se sada baviti s jednom temicom, Večeras se naravno bavimo s ozbiljnim temama u 8.30 za sve naše Jumbo članove, ako niste Jumbo član, upravo ćete i postati Jumbo član ovog kanala, pa ćete imati pristup svim videima, svim našim istragama i tako dalje. Međutim, šta želim reći? Ovako. Van ek, da li ste čuli za vanek? Vjerojatno niste. Ove godine čak i ako pomalo pratite kripto svijet, kripto teme, kad je krenula priča sa Bitcoin spot ETF-ovima, pa su onda iskakali one. BlackRock podnio zahtjev. Znate ono, Vanguard podnio zahtjev. Šta to vama znači? Van ek podnio zahtjev, ne šti. Uglavnom, imamo jako puno tih giganata u svijetu, u svijetu financija, imamo jako puno hedge fondova, imamo jako puno venture capital fondova, imamo jako puno tih institucija, jakih igrača i vi najčešće za njih ne znate, svi znaju naj, najviše za taj BlackRock, crni i tako dalje. Međutim, taj Van ek, nedavno je bio njihov CEO, govornik na jednoj konferenciji i niko živ nije išao za tim. Ja sam to jučer prekriče opet vidio i mislim da je jako važno da podsjetimo ljude šta je čovjek koji je CEO Van Eka rekao. Prvo su ga pitali vezano za prodaju Bitcoina, zašto on, m, zašto on ne bi prodao svoj Bitcoin sada kad je Bitcoin na tim cijenama koje jesu i tako dalje. On kaže zašto bi prodao Bitcoin koji je sada u baby fazi. Kaže Bitcoin je u fazi razvoja. Ljudi ga gledaju Bitcoin, znamo gdje je bio prije toliko i toliko godina, sad je tu 60, 70, 60, 70, tu negdje pleše. I ti kažeš, na ovoj cijeni oni u fazi razvoja i oni da bi shvatili otprilike njegovu ozbiljnost, njegov pristup prema Bitcoinu, pita ga ovaj panalist kaže, ok, možeš li nam otkriti, ne moraš nam reći koliko imaš Bitcoina, ali zanima me koliki postotak tvoje imovine, tvog bogatstva je u Bitcoinu. Jao, koje je zanimljivo pitanje. Ali ovo nije da ste pitali nekog na ulici. Znate ono kad rade ankete, čo da radi anketu po Beogradu i Zagrebu na trgu i pita, ej ljudi koliko imaš u Bitcoinu s onim mikrofonom, s onim malim mikrofonom od ono, 5 dolara. Sa kabelom ovako. I kao ovaj kaže, nemam pojma, nemojte me zamarati. Oni su pitali moćnog čovjeka, čovjeka koji stoji iza van eka, koliki postotak tvog bogatstva je u Bitcoinu. I ovaj mrtav hladan, i ovaj mrtav hladan ispali

I onda ti jedan tamo izvan Eka kaže, e, meni je 30% u Bitcoinu. Ja se pitam, šta bi se dogodilo, šta bi se moglo dogoditi, koji su to najluđi scenariji na svijetu, to smo govorili već, ako od ovih ovdje ljudi dio njih kaže, idem staviti nešto sitno, neću puno, neću kamione, milione, 30% portfelja, ali idem na mjenjačnicu od ovoga što ja imam, ajde stavit ću 2-3%. Znate vi šta se može događati? Samo 2 do 3% imovine, 2 do 3% portfelja, 2 do 3% investicija da ljudi uskoro krenu stavljati u pravcu Bitcoina. Mislim da vam je sve jasno i mislim da nas čekaju luda, luda vremena. Za više se pretplatite na ovaj kanal, pogledajte još videa na kanalu, večeras u 8.30. Ako ste Jumbo član kanala, live stream, samo za nas, samo za vas. A ako niste, Bože moj, pridružite nam se. Vidimo se.